spremni smo za trening, ali prije svega ćemo pospremiti za sobom jer je dobro biti uredan. Hashtag if you know what I mean. A za danas sam odabrao ovaj citat. Stvarno nam radost ne pružaju lagodan život, ni sva blaga, ni hvalospjevi, nego naša istinski vrijedna djela. Rekao je to Sir Wilfred Greenfield. Zanimljiv citat, a vaše mišljenje u komentare i vidimo se sutra. Bok!